Ja sam izvršni direktor TIPS World Exchange. Ako ste gledali video, vi ste sretnica koju je Bog blagoslovio. Zaklada Scam Coin nema podatke za kontakt i ne otkriva osobne podatke. Sve moje informacije objavljene su na svim SNS-ovima i YouTube-u. Pretplatite se na YouTube kanal TIPS. Ti si sretan, ako ste se pretplatili i niste otkazali. Očekivani povrat od zaklade u prosincu 2025. u spomen na pokretanje TIPS exchange-a je 1000%. Cilj je DIA novčić. Ovaj je novčić povezan vlastitim novčićem za napojnice TIPS World Exchange. Strategija marke je ponuditi DIA coin po najnižoj cijeni u spomen na pokretanje TIPS World Exchange. To je marketinška strategija za promicanje napojnica svjetske razmjene predviđanjem povrata od najmanje 1000%. TIPS Exchange će se značajno proširiti poput Binance-a. Savjeti naknade za trgovanje na svjetskoj burzi buduća su vrijednost TIPS COIN-a. Kupujte što više dijacina. Vaše bogatstvo će se povećati 10 puta. Koje su najnovije vijesti o Bitcoinu danas? Pretplatite se na moj YouTube kanal. Dijelim Božje vijesti o Bitcoinu i Božju poruku da vas učini bogatima diljem svijeta svaki dan. Ako ulažete u Bitcoin, moja situacija na tržištu Bitcoina bit će sasvim ispravna. Danas je Bitcoin tržište bikova. Današnja Bitcoin analiza za 16. Moje predviđanje je da će porasti sa 61.000 dolara na 67.000 dolara jučer nije bilo pogrešno. Danas, 20. srpnja, za nekoliko će dana premašiti 70.000 dolara. To je tržište bikova. Pričekaj minutu. Ako se pretplatite, postat ćete bogati. Sada, učini kako ti kažem. Ovo je poruka od Boga vama, od Boga u kojeg vjerujete. Čujem Božji glas, neba i širim tu poruku cijelom svijetu. Ako se pretplatite i slušate mi, postat ćete bogati bez brige o novcu. Ja sam Korejac. Moje korejsko ime je Shagwan Seong. Vjeruješ li u Boga? Bilo da vjerujete u Boga, Isusa, Allaha, Budu ili Sakyamunija, zajednički nazivnik svih bogova na svijetu je ljubav. Ja sam financijski stručnjak. Susreo sam Budu, Isusa i Boga u svojim snovima zadnjih 20 godina. Dajem besplatnu hranu za 500 gladnih ljudi svaki dan putem otkrivenja neba i Boga. Priče koje sam vidio u svojim snovima i priče o besplatnim obrocima serializirane su u oko 300 romana na mojim YouTube video zapisima. U snu sam kršten u Vatikanu u Rimu i čuo sam mnoge glasove neba. Čuo sam Božji glas neba više od 20 puta i vidio novčiće u vrijednosti od 100 milijuna vona u svjetskoj valuti. Vidio sam Budu i Sakyamunija na nebu prije 20 godina, a počeo sam sanjati o Bogu prije 15 godina. Prije 10 godina besplatno sam rudario ktijakoin za Korejce. A kasnije sam uložio svoje osobno bogatstvo kako bi stvorio platformu za napojnice za ljude diljem svijeta koji gladuju i spavaju na ulicama bez čak i 1 dolara dnevno. Ktijakoin koji besplatno rudare Korejci kasnije je spojen TIPS-coinom i rebrendiran u globalni brand i registriran kao TIPS-coin. Ljudi diljem svijeta rudare TIPS-coin besplatno. Međutim, riječ je o vrijednom novčiću koji Korejci iskopaju za 100 dolara mjesečno. Dobrodošli na TIPS Web 3.com. TIPS platforma je globalna Web3 platforma.
KTiaCoin mjenjačnica je DigiFinex, nakon uvrštenja, skočio je za 1.200.000% 0.01 USD na 8.0 USD i trenutno je na najnižoj cijeni od 0.0001 USD. Što ako probije najvišu cijenu u tehničkoj analizi? Od 100 američkih dolara do 20 milijuna američkih dolara vi ste čudesni heroj. Sanjaj o čudu. Platforma TIPS DiaCoin već je oporavljena kupnjom 99% cirkulacije od zaklade. Nenadoknađeni volumen trgovanja iznosi samo 1% ukupnog volumena trgovanja. Zaklada je otkupila svih 99% naklade i daje vam priliku da se obogatite. 0.0001 dolar je najniža cijena koja više ne može pasti. Kliknite sada kako biste detaljno pogledali video i vidjeli je li stvaran. Stvarno je, TIPS platforma vam daje priliku da se obogatite. Pronađite inozemnu mjenjačnicu, kupite DiaCoin po najnižoj cijeni na DigiFinex mjenjačnici. Obogatit ćeš se. Stvoreni smo da izgradimo globalnu SNS društvenu mrežu kako bismo pomogli svim siromašnim ljudima u jugoistočnoj Aziji koji umiru od gladi i ne mogu si priuštiti da pojedu ni jedan američki dolar dnevno. Ako se stvarno želite obogatiti, sjetite se moje priče. Prvo, zamislite DiaCoin sa samo 1% cirkulacije po najnižoj cijeni i sanjajte o budućnosti. Zatim iskopajte drugi novčić napojnice koji se može besplatno iskopati na platformi za napojnice. Coin koji može zaraditi više od DiaCoina je coin za globalnu platformu. Napojnice se mogu rudariti samo jednom dnevno. Reći ću vam kako držati mnogo novčića za napojnice. Najniža cijena je DiaCoin. Možete zadržati mnogo novčića za napojnicu kupnjom određene količine po vrlo niskoj cijeni i razmjenom za novčiće za napojnicu. Platforma TIPS stvorena je kako bi se izgradila globalna SNS društvena mreža za pomoć svim siromašnim ljudima u jugoistočnoj Aziji koji gladuju i ne mogu si priuštiti da pojedu ni jedan dolar dnevno. Nakon .com mjehurića, sve stranice portala u svakoj zemlji, uključujući Google, postigle su ogroman rast. Ali su samo iskorištavale novac korištenjem mnogih sudionika koji su pomogli rastu platforme, a nisu dijelile dobit mnogim sudionicima koji su pridonijeli rastu platforme. Desetljećima kasnije, pritisak na društvenu etiku ovih platformskih kompanija porastao je u cijelom svijetu, a nova tvrtka rođena ovdje je platforma Web3. TIPS Web3.com ima za cilj korporativnu etiku koja raste sa svim sudionicima diljem svijeta koji su pomogli rastu tvrtke. Te prirodno raspodjeljuje dio sve dobiti ostvarene rastom tvrtke različitim sudionicima. Buduća vrijednost 200 milijuna pretplatnika na Twitteru koje je stekao Elon Musk je 2500 dolara po dionici. Rudajte TIPS.COIN svaki tjedan na TIPS platformi. Ako se TIPS proširi poput Twittera, postat ćete vlasnik 2500 dolara svaki dan. Ako se TIPS širi poput TVI, prihod od oglašavanja generira se svaki dan, a to je vaša dobit. Tehnološkom revolucijom, bilo tko u svijetu sada može ispisivati valutu na jednoj platformi bez obzira na zemlju. Vjeruješ li u Boga? Došao je svijet koji je stvorio Bog u kojeg vjerujete. TIPS platforma je svijet koji Bog u kojeg vjerujete želi stvoriti. Filozofija upravljanja TIPSweb3.com je stvoriti svijet u kojem svi na svijetu mogu pobjeći od boli uzrokovane novcem, postati bogati i živjeti sretnim životom.
Izdajte jedan tip s novčiće, fotografijama svaki dan na svoj telefon i zadržite ih kao imovinu te se pripremite za budućnost TIPS novčićima. Koliko Bitcoina imate? Ako nemate Bitcoin, izdajte vlastitu valutu sada na tipsweb3.com. Mi smo platforma stvorena za stvaranje svijeta u kojem svi siromašni ljudi u jugoistočnoj Aziji, Africi i drugim mjestima diljem svijeta koji si ne mogu priuštiti tri obroka dnevno mogu živjeti sretno. Osoba koja je stvorila tipsweb3.com je Korejac po imenu Shagwan Seong. Kreirao je tipsweb3.com koristeći svoja osobna sredstva i stvorio svijet kakav Bog želi širom svijeta. Svijet koji Bog želi oko svijeta je ljubav. Ljubav može promijeniti svijet. To je također svijet koji ljudi koji istinski vjeruju u Boga žele. Shagwan Seong je osoba prekrasnog srca. On je stvorio jedini način da se izvuče iz okova siromaštva. On daje nadu onima koji ne mogu uzdržavati čak ni predsjednika ili kralja zemlje, onima koji ne mogu jesti bez $1 dnevno i onima koji žive u šatorima na ulici jer nemaju dom. Tipsweb3.com primjenjuje poštena i pravedna pravila za sve u svijetu. Pruža jednake mogućnosti i bogatima i siromašnima. Sada možete postati bogati u svijetu blockchaina. Tipsweb3.com u budućnosti. Poput Twitterxa, Instagrama, Telegrama i Facebooka, vrijednost tvrtke će rasti uz ljubav i podršku svih u svijetu. A što je više članova, to je veća vrijednost tvrtke. Zatim, također možete generirati prihod od oglašavanja poput njih. Pripremite se za novi svijet na tipsweb3.com. Ispisujte novac svojim telefonom. Učinite ga svojim. Web3 svijet je platforma gdje mnogi korisnici koriste platformu za povećanje vrijednosti tvrtke i dijeljenje profita korisnicima, a ne vlasnicima koji su tvrtku stvorili. Postati bogat.